Palačinci su jedna od najbržih slastica kada govorimo o pripremi i kojom ćete zasigurno obradovati svoje ukućane. U nastavku videa ću vam pokazati na koji način ja pripremam palačinke. Prijatelji, dobro došli na kanal. U jednu dublju posudu stavite 4 jaja. Dodajte 1 kašiku šećera. Pjenjačom umutite tek toliko da sjedinite bjelance sa žumancem. Dodajte prstohvat soli. Zatim dodajte 300 ml mlijeka i 300 ml vode. Možete koristiti i mineralnu vodu, ja sam se ovaj put odlučila za običnu negaziranu vodu. I za kraj bit će vam potrebno 15 kašika brašna ili 250 grama. Ja sam koristila tip 550. Sjedinite sastojke. Smjesa ne smije biti previše rijetka, ali ni previše gusta. Tiganj koji ste namijenili za pečenje premazati malom količinom ulja. Kako bih dobila velike palačinke, ja sam se odlučila peći ih u pizza tavi. Omjerom sastojaka u videu možete dobiti 15 do 20 malih palačinaka ili 4 velike palačinke iz pizza tavi. U komentar mi napišite iz koje države me pratite kako bih vas mogla pozdraviti u nekom od sljedećih videa. Ovaj put pozdrav ide gospođi Azemini koja nam se javila iz daleke Amerike. Ponovite postupak dok ne utrošite svu pripremljenu smjesu. Koristite nadjev po želji. Ako vam se dopao recept, ostavite mi jedan like ili se besplatno pretplatite na kanal kako bi bili obavješteni o svakom novom receptu. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!